s hvalama na vrata njegova u dvore njegove s pjesmama. Uđite s hvalama na vrata njegova u dvore njegove s pjesmama. Kliči Bogu zemljo sva, služite mu veselju, pred lice njemu dođite s radosnim klicanjem. Uđite s hvalama na vrata njegova u dvore njegove s pjesmama. Znajte da je Gospod Bog, On nas stvori, mi smo njegovi, da mi smo njegov narod, ovce paše njegove. Uđite s hvalama na vrata njegova u dvore njegove s pjesmama. Uđite s hvalama na vrata njegova u dvore njegove s pjesmama. Hvaljen Isus i Marija. Draga braćo i sestre u Kristu, dobrodošli u kuću susreta Tabor, dobrodošli na slavlje 25. obljetnice Tabora. Slavimo danas svetkovinu preobraženja Gospodina ovdje u kući susreta Tabor i evo želimo zahvaliti Gospodinu za sve ove godine u kojima se milost Božja očitovala u tolikim dušama, počevši od ljeta 1997. godine, kad je naš fra Zvijezdan Linić došao u Samobor i započeo rad u ovoj kući, pa evo sve do ovih naših dana. U ovih 25 godina kroz ovu kuću prošlo je oko 500.000 ljudi koji su na ovom milosnom mjestu doživjeli Božju ljubav i njegovu utjehu. 25 godina milosti, 25 godina zajedništva, 25 godina tolikih predivnih susreta. I danas je za sve nas, danas ovdje okupljene, ali sve vas koji nas pratite putem Laudata televizije i društvenih mreža, isto tako jedan dan milosti, dan zajedništva i dan susreta. Najprije susreta s Gospodinom, koga danas promatramo u njegovu preobraženu licu na brdu Tabora. A onda i ovog našeg milosnog susreta u njemu, koji nas svojom blizinom preobražava i posvećuje. Stoga vas sve od srca pozdravljam na početku ovog misnog slavlja i svima od srca čestitam obljetnicu, 25. obljetnicu Tabora. Od srca pozdravljam našeg dubrovačkog biskupa, monsignora Roka Glasnovića, i zahvaljujem mu na dolasku da predslavi ovaj naš srebrni jubilej. Od srca ti hvala, dragi biskupe. Također pozdravljam bratski našeg provincijalnog ministra fra Milana Krištu i svu našu braću evo iz Hrvatske Franjevačke provincije, Svetih Čidula i Metoda, koji s osobitom pažnjom i bratskom ljubavlju prate radove naše kuće, koja je od samog svog početka postala jedan jedinstven uistinu projekt naše provincije i evo 25 godina
taj projekt je tu, stoji i jako je znakovit. Poseban pozdrav upućujem i braći iz Samostana, našem gvardijanu fra Željku Janjiću i braći iz našeg samostanskog. Od srca također pozdravljam ovdje prisutnog gospodina Petra Burića, zamjenika naše gradonačelnice Samobora, naše Petre Škrabot. Dobrodošli. Također pozdravljam i predstavnike gradskog vijeća i na čelu sa gospodinom Milanom Šojićem, ali i svima vama koji ste u vlasti, koji imate određene odgovornosti, bilo na županijskom ili nacionalnom području ili razini. Hvala vam na svemu i hvala vam na dolasku. Ovdje bih htio sada i posebno zahvaliti svim našim dragim poslužiteljima, prijateljima, dobročiniteljima Tabora, koji svojom ljubavlju i dobrotom pomažete Kuću susreta Tabor. Poseban pozdrav i svima vama, draga braćo i sestre u Kristu, koji ste sada u zajedništvu s nama putem Laudato televizije, koje zahvaljujem što će putem ovog izravnog prijenosa zabilježiti ovaj trenutak svečanosti, proslave, a ujedno i srdačno pozdravljam cijelu ekipu Laudata televizije na čelu sa direktoricom gospođom Ksenijom Abramović. Možemo i pozdraviti pljeskom. Poseban pozdrav i braći svećenicima, časnim sestrama, našim bogoslovima. Hvala vam na dolasku i hvala vam na vašoj ljubavi i pažnji kojom pratite našu Kuću Tabor. Draga braće i sestre, od srca svima želim dobrodošlicu i neka ovo euharistijsko slavlje danas za sve nas bude mjesto našeg posvećenja i preobraženja. Dragi oče biskupe Roko, molim vas da započnete ovo euharistijsko slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Redom, kako je fra Ivan pozdravio, srdačno i ja sve pozdravljam. Radošću što možemo zajedno slaviti ovaj blagdan, svetkovinu preobraženja Gospodinova, danas kada slavimo i 25. obljetnicu Kuće susreta Tabor. Što tražimo u životu? Puno toga smo tražili i tražimo, ali malo je da tražimo nešto, mi tražimo nekoga. Danas ovaj blagdan se i zove lice Gospodinovo. Lice Gospodine tvoje ja tražim. Pozvani smo, draga braćo i sestre, danas tražiti, kontemplirati lice Božje. Gospodin će se preobraziti. Poziva i nas da se preobrazimo, napravimo promjenu u našem životu. Nisu promjene lake, pogotovo promjene na bolje. Zato na početku, dok zahvaljujemo Gospodinu za sva primljena dobra kroz ovih 25 godina, isto tako radosni što smo s Gospodinom i zajedno, pozvani smo uputiti molitvu. Molitvu posebno za naše obitelji. Svi znamo, svi pripadamo obitelji, da je ona središte društva, ljudskog života. U njoj se rađamo, živimo, usvajamo vrijednosti, pa i tu vjeru. Neka lice Gospodinovo, neka dobri Bog u našem životu obasja naša srca, naše savjesti, da možemo prepoznavati život kao najveću vrijednost, da onda u vjeri, nadi i ljubavi tu radost podijelimo s drugima. Promašili smo koji put, grijeh nas je nadvladao, zato molimo Gospodina na početku ovog slavlja da sve naše grijehe i propuste, sve ono što nije bilo dobro u našem životu oprosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim
blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se, smiluj se, smiluj se, Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se, Kriste, Kriste, smiluj se, Kriste, Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se, smiluj se, smiluj se. Slava Bogu na visini. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Tebi hvala, tebi slava, tebi čast i blagoslov, Bože kralju oče. Tebi hvala, tebi slava, tebi čast i blagoslov, Bože Isuse sine. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Otcu, smiluj nam se. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Ti si jedini, jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Bože, Ti si u Kristovu preobraženju potvrdio tajstva naše vjere, svjedočanstvom zakona i proroka i unaprijed pokazao naše božansko posinjenje. Daj da slušamo glas Tvoga ljubljenog Sina, te zavrijedimo biti njegovi subaštinici. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome,
koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Danijela. Gledao sam, prijestolja bijehu postavljena i pradavni sjede. Odijelo mu bijelo poput snijega, vlasi na glavi kao čista vuna. Njegovo prijestolje kao plamenovi ognjeni i točkovi kao žarki oganj. Rijeka ognjena tekla, izvirala ispred njega. 1000 služahu njemu, mirijade stajahu pred njim. Sud sjede, knjige se otvoriše. Gledah u noćnim viđenjima i gle, s oblacima nebeskim dolazi kao sin čovječi. On se približi pradavnome i dovedu ga k njemu. Njemu bi predana vlast, čast i kraljevstvo, da mu služe svi narodi, plemena i jezici. Vlast njegova, vlast je vječna, nikada neće proći. Kraljevstvo njegovo vječno, nikada propasti neće. Riječ Gospodnja. Gospodine, ti si pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim ti mi daješ odmora. Na vrutke me ti hrane vodiš i krijepiš dušu moju. Stazama pravim ti me upravljaš, radi imena svojega. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Pa da mi je i dolino smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Trpezu predamnom prostireš, pred oči ljudima svi. Uljem i glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U tvome ću domu prebivati kroz dane mnoge. Pa da mi je i dolinu smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Pa da mi je i dolinu smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče, Oče, Oče moj. Pa da mi je i dolinu smrti proći, zla se ja ne bojim, jer ti si sa mnom, Oče. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni.
Čitanje druge poslanice Svetoga Petra Apostola. Predragi, nismo vam navijestili snagu i dolazak Gospodina našega Isusa Krista, slijedeći izmudrene priče, nego kao očevici njegova veličanstva. Od Oca je doista primio čast i slavu kad mu ono od uzvišene slave doprije ovaj glas. Ovo je sin moj, ljubljeni moj, u njemu mi sva milina. Taj glas koji s neba dopiraše, čusmo mi koji bijasmo s njime na Svetoj gori. Tako nam je potvrđena proročka riječ, te dobro činite što uza nju prijanjate. Kao uza svjetiljku što svijetli na mrklom mjestu. Dok dan ne osvane i danica se ne pomoli u srcima vašim. Riječ Gospodnja. Aleluja, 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 aleluja. Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mu sva milina, slušajte ga. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Navještaj Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme povede Isus sa sobom Petra, Ivana i Jakova, te uziđu na goru da se pomoli. I dok se molio, izgled mu se lica ismjeni, a odjeća sjajem zablista. I gle, dva čovjeka razgovarahu s njime, bijahu to Mojsije i Ilija. Ukazivali se u slavi i razgovarali s njime o njegovom izlasku, što se doskora imao ispuniti u Jeruzalemu. No Petra i njegove drugove bijaše svladao san. Kad se probudiše, ugledaše njegovu slavu i dva čovjeka koji stajahu uzanj. I dok su oni odlazili od njega, reče Petar Isusu: Učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo 3 sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju i jednu Ili. Nije znao što govori. Dok je on to govorio, pojavi se oblak i zasjeni ih. Ušavši u oblak, oni se prestrašiše, a glas se začu iz oblaka: Ovo je sin moj izabranik, njega slušajte. I upravo kad se začu glas, osta Isus sam, oni su šutjeli i nikome onih dana nisu kazivali što su vidjeli. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, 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 aleluja,
vrijeme se može definirati kao mjera gibanja u odnosu na prije i poslije. Pa tako vrijeme od 25 godina nije previše dugo u odnosu na cjelokupnu povijest, ali jeste dugo u životu jednoga čovjeka i u povijesti spasenja, povijesti kuće susreta Tabor ima veliku vrijednost. Svako vrijeme je Božje vrijeme i Tabor je Božje mjesto, sveti prostor. Proslavu od 25 godina zovemo srebrni jubilej i zahvalni smo i radosni što možemo zajedno slaviti Gospodina našega Isusa Krista koji se preobrazio. Što je to preobraženje ili metamorfoza? Kad se prevede, to znači promjena, pa onda i promjena oblika. Pretvoriti se u nešto drugo. I mi se želimo pretvoriti, obratiti, preobraziti. Ne kao u romanu Preobražaj Franca Kafke, kada se Gregor Samsa jednoga jutra probudio nakon nemirnih snova i primijetio da se u krevetu pretvorio u golemog kukca. Ili u karnevalu, maškarama, fašniku, pokladama, kada se neki preobraze u nešto drugo, promijene vanjski oblik. Ili na skrivenim kamerama, kada prerušeni siromah želi u restoran, pa ne da ga ne prime, već ga grubo izbace, a on onda dođe u najboljem automobilu i odijelu i svi trče oko njega. Sad on njih odbije, poučavajući ih ili ponužavajući ih kao što su i oni njega ponizili. Postoje još opasnije preobrazbe. Možemo ih zvati 3 maske. Svatko od nas može imati 3 maske. Masku prema sebi, masku prema drugome i masku prema Bogu. Svi živimo trostruki odnos. A onda ta maska kao da nismo zreli, pa smo neiskreni, pa smo hipokriti, farize i dvoličnjaci. A tu masku prema Bogu bolje da ne stavljamo, jer stoji ona da je Bog u nama intimio intimo meo, da je poznaje nas bolje od nas samih, intimniji od nas samih u nama. Kakve maske, kakve preobrazbe očekujemo? Zamolimo i dopustimo da nas Duhu Svetom da nas preobražava. Kako kaže sveti Anastazije Sinajski, s Kristom ćemo i mi biti obnovljeni i pobožanstvenjeni u našim dušama. S Kristom. Preobraženje Gospodinovo, kao i sva otajstva Isusova života, našlo je svoju aktualizaciju u liturgiji crkve. Evo tu se događa preobraženje također. Blagdan se slavi od 9. stoljeća, a u kalendar ga uvodi Papa Kalist III. 1457. u zahvalu za pobjedu nad Turcima kod Beograda 6. kolovoza 1456. Istočnjaci koji svečano slave ovaj blagdan kažu: na današnji je dan Krist na Taboru preobrazio narav što ju je od Adama primio, prekrio ju je svojim sjajem i tako ju pobožanstvenio. A što je cilj našega života i što tražimo u našem životu? Sve i svašta. Rekli smo da moramo tražiti nekoga, Isusa Krista, da on božanski nas, ljudske, preobrazi, pobožanstveni. Evo to je cilj i svrha života. Čuli smo evanđeoski odlomak. Luka nam malo prije ovog odlomka pripovjeda, to prethodi, da je Isus odmah nakon što je primio priznanje od Petra, koji ga je s vjerom proglasio pomazanikom Božjim Mesijom, prvi put najavio
nužnost svoje muke, svoje osude, svoje smrti i uskrsnuća. A apostoli nisu razumjeli. I upravo nakon te objave, nakon ovih govora, otprilike 8 dana kasnije, evo događaja preobraženja, događaja koji ima za nas višestruko značenje. Preobraženje nam želi posvjedočiti da je Isus doista Mesija. Pokazao je božansku slavu koja je bila skrivena u ljudskom liku. Na trenutak božanska stvarnost Sina Božjega bijaše oslobođena i Isus se pojavljuje kao svjetlo svijeta, ono što i jeste u stvarnosti. Ova slava je anticipacija onoga što će se dogoditi u uskrsnuću. Isus je odlučno krenuo prema ispunjenju svoje misije. Preobraženje ima tako poučni pedagoški karakter za apostole, ali i za cijelu crkvu i za sve nas. Kaže sveti Leon Veliki da se kod preobraženja radilo o tome da iz srca učenika bude uklonjena sablazan križa, kako poniznost voljno prihvaćene muke ne bi vjeru onih uznemirilo, kojima je objavljena uzvišeno skrivena dostojanstva. Dakle, Isus se preobražava da pokaže što čeka sve one koji će proći kroz muku. Ko prolazi kroz muku? Pa prvi on, a onda i svi mi, kroz razne i mnoge patnje. Preobraženje je moguće samo kroz križni put. Kaže pjesnik, i osjećam što ti zbori, od oka ti suza vruća, da ne može nikad biti bez Golgote uskrsnuća. Mojsije i Ilija govore o potrebi Isusova izlaska. Egzodus se mora dogoditi. Koliko je samo egzodusa u životima ljudi? U nepravednom svijetu, jer svijet jest nepravedan. Ako pravednik želi ostati u logici pravde i ljubavi, a to znači ostati vjeran Bogu, može prihvatiti samo biti odbačen. Pravednik je uvijek i unaprijed odbačen. I prema evanđelju mnogo pretrpjeti. Nema ljubavi bez žrtve. Nema ljubavi bez prihvaćanja patnje. Ovo je uistinu teško razumjeti. Ne samo da oklijevamo to prihvatiti, nego i odbijamo. A pisma kažu, sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji, da je potrebno da Sin čovječi trpi. Zatim na putu u Emaus, nije li trebalo da Krist sve to pretrpi te uđe u svoju slavu? I na kraju Isus govori o okupljenoj 11-torici, to je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama. Treba da se ispuni sve što je u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima o meni napisano. Krist će trpjeti i 3. dan ustati od mrtvih. Patnja je nužan prolaz za svaki put vjerne ljubavi. Ne može se maknuti na putu očovječenja, ni na putu nasljedovanja Krista. A mi tražimo puno toga. Ima jedna lijepa misao jednog glumca koji kaže, kad smo snimali film, morao sam leći u mrtvački lijes. To je strašna stvar. 4 zida i poklopac. Ni evanđelja nema, ni ikonice, ničega. S čim liježem? Što sam skupio? Naučio sam 1000 nepotrebnih stvari. Znam pisati, znam voziti auto, znam koristiti ovo i ono. Praštati ne znam. Ne živcirati se ne znam. Davati bez žaljenja ne znam. Voljeti ne znamo. Žrtvovati se ne znamo.
Sve ono što će nam trebati u vječnosti ne znamo. U grobu nema džepova. Što si skupio u duši, s tim ćeš i ležati. Vidjeli smo i simbole Božje prisutnosti. Koji su to simboli Božje prisutnosti? Pojavljuju se često u Svetom pismu. Gora, uziđe na goru, oblak, svjetlo, glas, strah, to je ono tremendum et fascinozum, zato se neki i tresu, to je od tremora. Ovdje je tremendum i fascinozum. Očaran si time da se Bog javlja, malo te i strah, prestrašiše se, a Bog uvijek kaže, Isus kaže nam uvijek, ne bojte se. Isus uziđe na goru da se pomoli i dok se molio, izgled mu se lica izmjeni. Za mnoge svece se pripovijeda da im se kod molitve izgled lica mijenjao. Popeti se na brdo za trojicu apostola značilo je uključiti se u Isusovu molitvu. To znači i za nas ovdje. Isus se često povlačio na molitvu i u zoru i nakon zalaska sunca, a ponekad i cijelu noć. I ovdje su se mnogi kroz ovih 25 godina povlačili na molitvu. I na seminarima, i na duhovnim obnovama, i u ispovjedima, slaveći na posljedku Euharistiju. Molitva nije bijeg od stvarnosti i odgovornosti koju ona nosi, nego njihovo potpuno preuzimanje s povjerenjem u vjernu i neiscrpnu Gospodinovu ljubav. Kako je bilo na Taboru? Kako je ovdje bilo kroz tih 25 godina? Bila je takva atmosfera mira i radosti da je Petar uzviknuo učitelju, dobro nam je ovdje biti, načinimo 3 sjenice. Ali treba se vratiti u svoj život i izvršiti svoje poslanje i obnovljeni i poslušni glasu, ovo je sin moj izabranik, njega slušajte. Treba slušati Isusa, on je učitelj. Najbolje će nas poučiti. On će nas zagrliti i s nama ići kroz život. Taj glas koji s neba dopiraše, čusmo mi koji bijasmo s njime na Svetoj gori. Tako nam je potvrđena proročka riječ, tako vam je potvrđena proročka riječ, te dobro činite što uza nju prijanjate, kao uza svjetiljku što svijetli na mrklu mjestu, dok dane osvane i danica se ne pomoli u srcima vašim. Preobraženje je važno za nas. Potiče nas i Sveti Pavao. Ne suobličujte se ovomu svijetu, nego se preobrazujte obnavljanjem svoje pameti, da mognete razabirati što je volja Božja, što li je dobro, Bogu milo, savršeno. Svojim preobraženjem Isus želi da svjetlo koje on daje obasja srca apostola i srca svih u nas. I u najtamnijoj noći Isus je svjetlo koje se ne gasi. Svima nam je potrebno unutarnje svjetlo kako bismo prevladali životne kušnje. Popnimo se s Isusom na goru molitve i promatrajući njegovo lice puno istine i ljubavi, dopustimo da nas iznutra ispuni njegovo svjetlo. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista,
jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovjetna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Preobraženje Gospodnje i naše predmet je naše duhovne težnje i naš cilj, te nas potiče na molitvu. Neka se zato naši vapaji dvinu Bogu. Dobri Bože, molimo Te za papu, biskupe, svećenike i sve Tvoje vjernike da se sve više suobličuju Tvome Sinu, Gospodinu našemu Isusu Kristu. Molimo Te. Danas, kada slavimo 25. obljetnicu Kuće susreta Tabor, zahvaljujemo Ti, Gospodine, za sve ljude koji su na ovom mjestu doživjeli svoje preobraženje, svoje ozdravljenje i oslobođenje. Na poseban način za sve naše branitelje i njihove obitelji. Gospodine, nastavi svoje milosno djelovanje u svima nama. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Zahvalni na ovih 25 godina Tabora, molimo Te, Gospodine, da svojim blagoslovom ispuniš naša srca, kako bismo i nadalje međusobno rasli u vjeri, nadi i ljubavi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, molimo Te da svojim svetim blagoslovom ispuniš sve one koji su svojom dobrotom, molitvom i ljubavlju prate rad Kuće susreta Tabor, na osobit način sve naše prijatelje, dobročinitelje i poslužitelje Tabora. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, za sve one koji su ugradili svoj život i dobrotu u ovo mjesto milosti, na poseban način za našega pokojnog fra Zvijezdana i svu našu pokojnu braću iz provincije. Gospodine, podari im vječni život i radost svetih u nebu. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, pogledaj na ovu sabranu zajednicu i usliši njezine molitve. Vodi je kroz život, čuvaj i brani do konačnog preobraženja i vječne radosti po Kristu, Gospodinu našemu. Nosimo kruh, jedemo tijelo Kristovo, vynosimo kruh, jedemo tijelo Kristovo, iako mnogi, jedno smo tijelo,
jedno blagujemo, samo jedan krug. Iako mnogi, jedno smo tijelo, zajedno blagujemo, samo jedan krug. Prinosimo vino, pijemo Kristovu krv, prinosimo vino, pijemo Kristovu krv. Iako mnogi, jedno smo tijelo, zajedno blagujemo, samo jedan krug. Iako mnogi, jedno smo tijelo, zajedno blagujemo, samo jedan krug. Iako mnogi, jedno smo tijelo, zajedno blagujemo, samo jedan krug. Iako mnogi, jedno smo tijelo, zajedno blagujemo, samo jedan krug. Molite da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Posveti, Gospodine, molimo ove darove preobraženjem svoga Sina. Obasjaj nas njegovim svjetlom i očisti od grijeha. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je na gori preobraženja objavio svoju skrivenu slavu i pred izabranim svjedocima božanskim sjajem obasjao svoje smrtno tijelo. Tako je učenicima pomogao da podnesu sablazan križa i cijelom tijelu crkve nagovijestio da će jednom uživati njegovu proslavu. I stoga s nebeskim te silama na zemlji vazda slavimo, pjevajući bez prestanka. Svet, svet je Gospodin, svet ljubavnik, vječna je. Svet, svet je Gospodin, svet ljubav njegova vječna je. Puna su nebesa i zemlja tvoje slave, hosana, hosana u visini. Puna su nebesa i zemlja tvoje slave, hosana, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, hosana, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, hosana, hosana u visini. Svet, svet je Gospodin,
ljubav njegova vječna je. Svet, svet je Gospodin svet, ljubav njegova vječna je. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, nadbiskupom našim Josipom, ovdje prisutnim biskupom Rokom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako
Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uništeš pokrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Braćo i sestre, za svetu pričest možete ostati na svojim mjestima. Pričestitelji će doći do vas i pričestiti vas. Blagoslovljen ovaj krug, što ga s vama blaguje. Blagoslovljen ovaj krug, što ga vama predaje. Sjetite se svakog dana ove gozbe Božje, nek se kruhu moje ime na vijeke poslužuje i po svetim prilikama moje tijelo daruje za spasenje one duše iskrena što blaguje. Blagoslovljeno je vino što ga vama ulijeva,
Blagoslovljeno je vino što ga s vama ispija. Sjetite se svakog dana ove gospe Božije, imenom se mojim vinom za sve vas posvećuje, a pod svetim prilikama moja krv se daruje. Otkupljenju one duše iskrena što ispije, u znamenu ovo svima nam je spas. Volite se kao što sam ja volio vas, u znamenu ovo vječni nam je spas. Ljubite se kao što sam ja ljubio vas. Blagoslovljen onaj dan kad si k nama došao. Jednom stade na žalu, tražeć ljude za velika djela, da love srca božanskom riječi. O Bože, da si pozvao sad idem, tamo šalješ me ti. Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi. Srce čisto da idem s tobom. O Bože, da si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Sad idem, kamo šalješ me ti. Ti trebaš dlanove moje, moga srca ražaren plamen i kaplje znoja samoću moju. O Bože, da si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Sad idem, kamo šalješ me ti. Ti i ja krećemo danas lovit srca na moru života, a mreža biće riječ Božja.
zahvali Otcu svetomu, zahvali jer ti je dao Isusa, Sina svog. Zahvali srcem prepunim, zahvali Otcu svetomu, zahvali jer ti je dao Isusa, Sina svog. I sad neka slab kliče ja sam ja, a siromah ja sam Boga, zbog onog što mi Bog učini. I sad neka slab kliče ja sam ja, a siromah ja sam Boga, zbog onog što mi Bog učini. Zahvali. Pomolimo se. Gospodine, daj da nas ova pričest promijeni na sliku Isusa Krista, čiju si slavu očitovao čudesnim preobraženjem, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. I na kraju ovog slavlja od srca evo zahvaljujem ocu biskupu Dubrovačkom, našem bratu Roku Glasnoviću. Evo, drago mi je da si bio s nama, drago mi je da si došao ovdje u kuću susreta Tabor. Hvala ti na riječima koje vjerujem još uvijek odzvanjaju u našim srcima, jer riječ Božja je uvijek riječ koja donosi taj sjaj, tu ljepotu, taj preobražaj. Hvala i tebi, brate Milane, što si ovdje kao naš provincijalni ministar, evo, u zajedništvu sa svom našom braćom iz cijele provincije. Hvala svima vama koji ste došli, hvala braći svećenicima, časnim sestrama, hvala našim bogoslovima, đakonu koji je đakonirao Iliji. Zahvaljujem bratu Filipu i Josipu koji su tako lijepo okitili isto tako ovaj prostor. Hvala mladima koji su pješačili danas, evo u tom znaku vjere i ljubavi prema Taboru. Hvala poslužiteljima i svima onima koji su evo tu, koji poslužuju, svim našim dobročiniteljima i prijateljima. Evo nakon blagoslova nastavljamo dalje ovo naše zajedništvo u prostorima evo Tabora i ispred isto tako ulaza kako to uobičavamo uvijek na proslavu godišnjice, a danas evo na poseban način kada je to 25. obljetnica kuće susreta Tabor. Još jednom od srca hvala svima i neka se uistinu i ovaj susret koji smo danas doživjeli ovdje dogodi i tamo gdje nas sada Gospodin šalje. Kada se mi budemo spuštali s ovog brda preobraženja, posebno ovo mislim na sve vas koji ste na seminaru ovih dana ovdje u kući susreta Tabor, evo nosite upravo ovo svjetlo, ovu radost i neka uistinu Gospodin bude u vašim srcima ta snaga i milost koja će pratiti vaš život i vaše korake. Hvala od srca svima.
još jedno iznenađenje na kraju. Evo, Sveti Otac Papa je poslao poseban blagoslov za 25. obljetnicu, što nam je posebno drago, pa evo to će naš fra Josip Ivkić, koji dobro poznaje talijanski, prevesti za sve nas. Evo, fra Josip, izvoli. Njegova svetost Papa Franjo od srca podjeljuje svoj apostolski blagoslov fra Ivanu Matiću, voditelju kuće Susreta Tabor, svim poslužiteljima, volonterima i dobročiniteljima prigodom 25. obljetnice kuće Susreta Tabor u Samoboru. Izaziva na njih neprestani izljev nebeskih milosti u nadi da će oni i svi gosti kuće neprestano rasti u vjeri, ljubavi i nadi. Papa Franjo. Hvala na svemu dobrom i svemogućem Bogu. Hvala fra Ivanu, ja sam prvi put ovdje, ali dobro nam je ovdje biti, imali on mjesta za sve nas. Moramo se vratiti, njega slušati, koga njega, Isusa, uvijek njega i biti s njime kao Marija i u Čenakulu i ovdje kad nam je dobro, ali i na Golgoti i tamo kad križ svoj nosiš i tamo se vrati i do uskrsnuća kada očekujemo silazak Duha Svetoga i to je važno, prolazi i teškoća, to je sigurno uskrsnuće. Isus Krist svojim životom, svojom ljubavlju nam daruje vječni život. Naklonimo se na blagoslov. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja milostiv, neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Kad nas muče sumnje teške, kad nas boli duša svo, kad nam brat ne pruži ruku i tad Kriste budi uz nas. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Dok
ti pjevamo pjesmu ovu, ti nas druži ljubavlju, neka s nama bude mir, tvoj mir neka bude uz nas. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Kriste, budi naša radost, Kriste, budi naša sreća, Kriste, budi nam životi. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika, nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije kao ti. Hvala, hvala Kriste, hvala, hvala Kriste, hvala, hvala Kriste ti za sve. Hvala, hvala Kriste, hvala, hvala Kriste, hvala, hvala Kriste ti za sve. Gloria, aleluja, gloria, aleluja, gloria, aleluja, Isuse. Gloria, aleluja, gloria, aleluja, gloria, aleluja, Isuse.